da ne bi bilo baš poželjno da se ja pojavim ovdje, jer ovdje bi trebali sjediti nekakvi čudni ljudi. Pa čak prije nekih pola sata sam, kad smo polagali vijenac, poginulim hrvatskim braniteljima sličnu poruku. A onda ovdje vidim prepunu dvoranu, divne Hrvate i Hrvatice, pa onda sam se sebi normalno postavio pitanje i vama glasno, zašto su takve poruke stizale. Onda nije teško odgovoriti sljedeće, zato jer njih smeta istina. Danas se u Hrvatskoj i ovdje bilo gdje boje se istine. Istine koje u Hrvatima čine sve da ono što su dobili pobjedili ratu izgubili. Govorite o ustavno-pravnom poretku, odnosno položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Onda treba još nešto drugo reći. Trebamo definirati pojmove da uopće mogli raspravljati. Kod nas u Hrvatskoj i ovdje u Bosni i Hercegovini još i više, svi o svemu raspravljaju, svi sve znaju, svi su pametni, a niko nije definirao pojam o tome što treba raspravljati. U Bosni i Hercegovini, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, postavlja samo jednu jedinu tezu, ne može se raspravljati ako se ne pođe što Borković kao sljedbenik nauka i njegova stranka, braće Radnić, kažu za Bosnu i Hercegovinu da je to, što mislite što su rekli? A? Dobro, rekli su Hrvatska zemlja, ali izričaj ovako koji bi bio na ruski. Što su rekli? Hrvatska djedovina. Dakle, Bosna i Hercegovina, Hrvatska djedovina. A onda se mi ustručavamo u tom djedovini naši, što ćemo mi ostaviti za budućnost hrvatskog naraštaja? Mi ga u stratezi imamo svoj riječnik, kao što u svakom svojom djelatnosti ljudsko nima. Sa geostrateškog stajališta, gledajući, Bosna i Hrvatska su jedna jedinstvena cjelina, još da budem precizniji, Hrvatska država današnja je rubna zemlja od Bosni i Hercegovine. Nema rješenja ako se ne Hrvata Bosne i Hercegovine, ako u Zagrebu glavni strateški nacionalni interes na broj jedan bude zaštita Hrvata Bosne i Hercegovine. A što se čini? E, da bi to razumjeli, moramo ući jednu širu sliku. Znate, mi se često vrtimo u strategijima dva kruga, jedan vanjski, jedan unutarnji. Onda se svi vrtimo u tom unutarnjem, a tamo se ništa ne može riješiti jer je to namjerno tako napravljeno nego u vanjskom. To ćemo najbolje riješiti da vidimo crtače karata svjetskih moćnika i oni što žele od ovih prostora u ovim novim geopolitičkim preslagivanjima koja sada svakodnevno gledate u Ukrajini, ISIL-a u Iraku ili ovih vahabita u ovom Bosni i Hercegovini. To je dio jedne te iste priče. Pa pođemo redom. Bosna i Hercegovina u sadašnjim strateškim planom. Onda ćemo odgovoriti što treba činiti i kako treba Hrvati se postaviti u Bosni i Hercegovini. Mi imamo danas preslagivanje geopolitičke karte svijeta. Mi danas živimo vremenima koja su identična vremenima pred prvi svjetski rat u kojima ove godine slavimo 100. obljetnicu. Ista su vremena u geopolitičkom smislu. Ista. Sve ovim sedmim malim predznakom malo kasnije. Dakle, evo američka gledišta, oni su vidi. Kako oni vide Europu, njihovi strategiji, cilje u idućih 20 i više godina? Oni vide tri Europe, staru Europu, katoličku Europu, i pravoslavnu Europu. Vidite gdje je Bosna i Hercegovina. Ovu kartu nije niko nacrtao u Hrvatskoj. Ovo je nacrtalo u engleskim strateškim radionicama, odnosno američkim strateškim radionicama. Evo te drugu kartu. Ovo je Ruska. Evo kako oni vide. A onda vide nove države, Katalonija, Baskija, vidite Škotska, oni sad imaju referendum. Vide islamsku državu oko Marseja, vide Italiju podijelju na sever, jug, Bosnu i Hercegovinu po pola i tako, veliku Albaniju i tako dalje. Idemo dalje. Strategije susjeda. Evo, memorandum 2
dijelu, ne memorandum 1.86, nego memorandum 2 iz Srpske akademije nauka. Evo što oni vide, Balkansku federaciju, pa pogledajte sami moj komentar, nije potrebno. To nisu od juče, nego su to danas i projekcije za budućnost. I kako u tim kontekstima promišljati uopće državu Hrvatsku, a posljedično time ni Bosnu i Hercegovini, ni Hrvati u Bosni i Hercegovini. Bez ovoga se ne može. Idemo dalje. Evo taj svijet. Samo dajte. Dakle, to je taj današnji svijet. Idemo do kraja. Evo ovamo. No, tu se sve događa. Od Ukrajine do na prvim vratima Eurazije. Preslagivanje svijeta. Tu se sučeljavaju dvije najveće velesile svijeta. S jedne strane Sjedinjene Američke Države, s druge strane Rusije. Na području Ukrajine, u dubini prvih vrata Azije, ko vlada ovim prostorom, taj vlada će 21. stoljeće. Jer je to ulaz u prva vrata kroz prva vrata Eurazije u euroazijski prostor, gdje je 70% fosilnih goriva, plina i nafte, 2/3 pitke vode. I ko to kontrolira, on je gospodar svijeta. U takvim odnosima treba promatrati i ovdje. Bez ovoga se ne može vidjeti. Sjedinjene Američke Države misli su da će padom bipolarne podjele svijeta biti jedini policajac, jedini unipolarni svijet, samo njihov. Da će ovo biti 21. stoljeće, američko stoljeće. Međutim, dogodilo se to da nije, jer se pod Putina digla Rusija, pa je tu Kina, koja najviše proizvodi. Pa su tu ostale, tu Indija, zemlje Latinske Amerike, budite, vidite Brazil. Osim toga, to je islamski svijet, ali on je podijeljen. Dakle, u tom odnosu snaga tih velikih, Evropa ne predstavlja ništa. Ili točnije, ispravnije rečeno, ne predstavlja Bog zna što. Zato jer je Evropa ovakva kako je pod patronatom Sjedinjenih Američkih Država i NATO, u kojem je i Hrvatska. Ovo danas o vrijeme nije vrijeme u smislu isto kao predvečer, ali sa jedinom malim odmah ili malom promjenom. Da ne bi držao predavanje o Prvom svjetskom ratu, samo kratko, Prvi svjetski rat je isplanirano da radionicama gospodara kaosa da se sruše 4 carstva. Njemačko, Austro-Ugarsko, Rusko i Tursko. I nikle su ove države od Češko-Slovačke do Jugoslavije, laicističke države Turske pod Kemal Atatürk'om koji je bio njihov učenik, izvršitelj i tako dalje i tako dalje. Danas svima, i mislili su da su sve razbili, danas mi živimo u vremenima kad imamo mala nova obnovljena carstva u navodne znakove. Mi danas imamo Njemačku sa malom caricom koja se zove Merkel. Mi danas Rusi imamo novo rusko carstvo gdje imamo cara Putina. Mi imamo danas novo osmanijsko carstvo gdje imamo sultana Erdogana. I njihovu strategiju, to se odnosi na Bosnu i Hercegovinu, koja seže sve do, zamislite strategiju koja se zove strateška dubina i seže sve do 2071. godine. E sad, moji Hrvati u Bosni i Hercegovini, upitajte zašto to 2071. Zar je to slučajno? Ništa u strategiji nema slučajno. 2071. godina je 1000 godina od početka nastanka Otomanskog carstva. Vidite kako se promišlja. A onda se nemojte čuditi što je Erdogan upucao, ako neko dirne u Bosnu i Hercegovinu, onda će 100 milijuna Turaka doći braniti. Oni danas vide kartu do Beča. I ima jedno mali kraljevstvo, Austro-Ugarsko, ne može, jer Austrija, on je ništa, je mali Orban, Austro-Ugarsko. To je današnji svijet. I gdje je tu Hrvatska? Vidjeli ste onu prvu kartu gdje ima katolička Hrvatska, koja ide od Baltika, Estonija, Latvija, Litva, Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska, Slovenija i Hrvatska. A ti nas guraju ovdje u zapadni Balkan, jugosferu, zemlje, regije, gledajte, vi sigurno ovdje gledate onu nesretnu televiziju koja se zove Hrvatska, ne znam zašto, trebala se zvati televizija samo krajine, tako je to. Upucavaju neprekidno, pratite ovo što vam govorim. Zemlje regije,
Čak su donedavno govorili regiona, to je Mesićev, dakle Srbizam. A u najnovije imate ovi prostori. To je sinonim za Jugoslaviju. Ušli smo u Evropsku uniju, a mi se i dalje ne osjećamo uopće u Hrvatskoj da smo u Evropsku uniju, mi smo dalje u nekoj Jugoslaviji. Ulazimo u Evropsku uniju, a predsjednikove države koje se zove Ivo Josipović ulazi u London i kaže da će Velika Britanija biti strateški partner Hrvatskoj Evropskoj uniji. A Velika Britanija u Evropskoj uniji kao remetilački čimbenik je jedno nogo unutra jedno vani, prije svega prema Njemačkoj, i da ćemo mi zastupati britansku politiku, a to znači da će Hrvatska zajedno s Velikom Britanijom ići u sukob sa ostalih 26 članica Europske unije. Jer imamo to nalaz. A nije ni čudo, jer je glavni savjetnik za ovo čemu sada govorimo, Dejan Jović, engleski državljanin. I naravno da njima nije u interesu ni Hrvati, nikako, ako najmanje Hrvati Bosne i Hercegovine. Mi danas od 2000. godine imamo politiku koja se sustavno sa dvije koalicijske vlade SDP-a i dvije koalicijske vlade HDZ-a doveli do ovo stanje. Sanader je došao na čele HDZ-a da ispuni tri zadaće od Britanaca. Prva je bila, dobro slušajte, da se odrekne Hrvata Bosne i Hercegovine, to učinio. I poslije je podijelio HDZ na dva dijela i sve ostalo. Da generale izvuči Hagu, Boga u to gotovinu i da Srbe dovedu u vlast. Sve napravio to. Je, pa kad je to napravio, se oni sami zatvorili. Dakle, u ovim strateškim igrama, ili sada u Ukrajini, prvi put se dogodilo, vi možete gledati ovako, onako, a strategija ne umoljiva kao znanost, tu nema milosti. Amerikanci su prije Sirije, mislim da će uspjeti, pa je uspio Putin s pomoć Kina, posjeća još ona tri veta u Vijeću Ujedinjenih naroda. A onda se brže bolje dosjetili da za vrijeme onih olimpijskih igara tobož uhvate Putina na spavanju i onda je išlo u Ukrajinu, ovo ih je 10 godina pripremio se. Ukrajina je gotova priča. Putin je svoj strateški cilj ostvario, ovo sad za njih uopće nije briga koliko će tamo pogoditi ljudi. Ovih na zapadu, na njih mislim. Ostvario je cilj, uzeo je Krim, Crno more, jer vidite da je to ključno Crno more ulazak. I s druge strane, ide prema tom da Ukrajina ne može ući u NATO, on je osigurao, jer cilj NATO je da okruži Rusiju, da je spriječi, a protivrakete štit je služi tome, da Rusiju onemogući drugi uzvratni nuklearni udar. Dakle, odgovor kao nuklearni udar. I to je situacija takva. Naravno, sad treba stabilizirati ovaj prostor. Prostor Bosne i Hercegovine, Hrvatske dubine. I ne bojte se iznenaditi da vrlo uskoro Crna Gora bude ući u NATO. Zato jer je programirano 2000. godine oslabljena Hrvatska. Kad je Hrvatska kao pobjednica u ratu oslabljena, to je britanska politika bila, za Amerikanci otišli u dubinu, Afganistan i Irak, ostavili ovdje Britancima, Britanci su odmah zaigrali na ruku Srba, jer je to njihova politika, to je njihovo pravo, strateški, ne možemo mi o tom utjecati, to god je govorili, ali di su naši Hrvatski? I od pobjednice u ratu mi Hrvati povećamo gubitnici. I naravno, to slava Hrvatska koja je bila stabilizator nakon Dejtonskog sporazuma i o njemu ćemo. Rusija je preko Srbije, Republike Srpske i Crne Gore izišla u Sredozemlje, što u sredinu Sredozemlja, što nije mogla ni u vrijeme hladnog rata. Duge pak strane, Erdogan sa svojom novom strategijom koja se digla, preko Bosne i Hercegovine opet, izišao je Sredozemlje što nije mogao, odnosno u Jadran, što nije mogao ni za vrijeme Otomanskog carstva. A onda se pojaviše na jednom odmah, sorry, zamislite se te ekstremizam pojavljuje tek tako. Kad nisu mogli Siriju, onda su oni potakli ovaj vahabizam i ekstremizam koji se sada u političkom smislu deklarira kao najekstremiji dio, to je država ISIL, dakle Irak i Levant, kako oni to nazivaju, u kojem uvode šerijatsku državu, kalifat. Ne samo šerijatsku državu, nego kalifat. I sad treba nešto napraviti. Treba stabilizirati ovaj prostor. Stabilizirati ovaj prostor znači prvo pod A stabilizirati Hrvatsku. A kako ćete stabilizirati kada imate ovu vlast koja zastupa Britanci?
Nije da promjene Hrvate u Bosni i Hercegovini dok se u Zagrebu ne promijeni politika. Možete vi ovdje birati kako god hoćete. To su samo mali korifeji koji još manje razumiju nego ni u Hrvatskoj ovim strateškim zasadama o kojima ja govorim. I sad idemo na ovog glavni dio. Sad predstoji izbor jer slušamo ustavne pravde. Nema druge ispravnije politike od politike koju su dali braća Radić. I svaka politička opcija, koga je bila kako se pozvala, ovaj KDZ, onaj KDZ, KSP, ne nabrajim sve. Govori za Bosnu i Hercegovinu. A prije svega to ovaj mora uoči uši i u sivu moždanu kori oni u Zagrebu. Da je Hrvatska, da je Bosna i Hercegovina djedovina Hrvatska. Dragi moji prijatelji, kada je 1463. godine Bosna šaptom pala i kada je posljednji kralj Hrvatske krvi Nikola Tomašević kod ključa onoga mosta generale Glasnović, zato tamo muslimani nisu mogli proći jer je tu zarobljen hrvatski zadnji kralj, kad smo oslobađali jajce u operaciji Maestra, da ni jedan vojnik armije BiH ne može doći bliže od 25 km od kraljevskog grada Jajca, jer ga Hrvati nakon 500 još godina jer on bio svoj vrijeme okupiran pod smrt oslobađaju kraljevski grad. To vam pričam zato jer dan danas stoji u Rimu ostavština kraljice Katarine Kotromanić Kosače. Dan danas da je Svetom Otcu i njegovim nasljednicima danas, dakle to znači nasljedniku koji se zove Papa Franjo, ima pravo po milosti Božjoj imenovati Hrvatske kraljeve Bosne i Hercegovine. I mi danas imamo pravo na kraljevsku prijestolju. Bez obzira ko živi u ovoj zemlji, Bosna i Hercegovina je hrvatska zemlja. Hrvatsko kraljevstvo, da onda su naše sve vrijeme, sve vrijeme razjednjavaju da nas bude što manje. Ali se varaju ovo, dok god u Bosni i Hercegovini živi dva Hrvata, jedan svećenik i jedan Hrvat ili Hrvatica, to je Hrvatsko kraljevstvo. Postavštini Katarine Kotromanić. A sada odejdu. Nije Tuđman dijelio Bosnu i Hercegovini. Hrvati su četiri puta spasili i obranili Bosnu i Hercegovinu. Četiri puta. Da nije bilo Hrvata i Tuđmanove politike, danas ne bi bilo Bosne i Hercegovine, danas ne bi ovdje ni govorili. Dejton su napravili, znate kada još Dejton napravljen? Prije nego što ovdje, još 87. jednim strateškim planom. Da mora biti 51-49. Su ti postali planovi da se Srbima uzme Kosovo. Da u Srbima uzme Kosovo, moraju se negdje substituirati, pa znaju oni domo ti na zapadu Bošnjici da je to nastalo na genocidu. Ta tvorena. Ali isto tako ne žele samostalno ne dori ovaj dio Turske što ima oko Istanbula, islamsku državu Europu. A onda imate, pogledajte tu sliku kako okružuje Republika Srpska. Federaciju, zašto? Jer tada iza Hrvatske stoji čvrsta povjednička hrvatska država, hrvatska politika i Hrvati su čimbenik stabilnosti Bosne i Hercegovine, geostrateški interes. I onda nakon Tuđmana svi to rasturiše i onda sustavno turaju glavu trećim te. Ajde, ja vas ovdje pitan, nek mi neko iziđe slobodno ovdje pred svima, nek mi nacrta taj trećim te. Ajde ga nacrta. Izvolite. Što je on? Što on obuhvaća? Hajde, vidimo kad smo to toliko, ti mudraci, to se s tim ovo politica ovdje sada obraća. Jer je došlo vrijeme da nema više šutnje. Da bilo ko koji mi to kaže, nek iziće. I da kaže u ime hrvatskog naroda, taj treći tek ovako teritorijalno izgleda. Hajde ga ruči. Ha? Pa ne može ako smo mi konstitutivni narod. Ako je to prva djeljavina Hrvata. Ako stoje po nasljedstvu Hrvatsko kraljevstvo. Pa jedino suveritet Hrvata može biti na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. A to drugo pitanje, kako će se ono operacionalizirati u teritorijalnom ustroju? I
ovako kako je. Osim toga, mogu mi crtati kako je god hoćemo kartu. Ako to nije, u sukladnost oni koji su stvorili Dejtonsku Bosnu. A to su interese Sjedinjeničkih Država. Prije svega njih. Pa naravno da nama strateški partner treba biti Sjedinjeničke Države i ova i Njemačka, Izrael. Jer je u interesu da Hrvati ti stabiliziraju taj prostor. I mi u vremenima koji slijedi ovo geopolitičko slici koje ste gledali, dobivat ćemo sve više značenje. Hrvatska država, a sa tim isto značenje. I znate što oni sad hoće? Čujete ono, ne nam počelo zrakoplovstvo, zrakoplovi, padate pa na Lunu. Pa nije cilj da nemamo nikakvo zrakoplovstvo. Pa da zračni prostor preuzme Italija ili Mađarska, znamo kakve su povijesne konotacije imali. A pa valjda je logika obrnuta. Da imamo ratno zrakoplovstvo kao pobjednička vojska. I da mi nasiremo nebo i Bosne i Hercegovine, i Crne Gore, i Albanije, pa kako ćete Sloveniju. Obrnuto treba. I zato, dragi prijatelji, treba poslušati ljude koji o nečemu nešto znaju. U igrama strateškim i političkim previrajima koja je sova kao sada, ne mogu se ovako, svi nisu da znaju. Nisu ljudi krivi, ali nemojte ići ili nemojmo ići u ono što ne znam. Politika u Hrvatskoj 2000. godine nema nikakvu strategiju, to je naš problem. A čuli ste Tursku? To 2071. Mi ne znamo što će biti sutra. I zato, dragi prijatelji, prilika je ovo, pa nek to počne ovdje Čapinek sa ovom strankom koji se pretoči kao politički program. Mora se dobro razmišljati koje su silnice velike da bi ovo. Jedini koji u Hrvatskoj znao je državu biti Tuđman. On je dobro znao silnice velikih, ali je ispred nosa stvorio Hrvatsku državu. A mi je ostavi nam ostavštenu Hrvatsku državu, onda mi ne znamo što ćemo s njima. Onda izaberemo onda, to je tako, koji tu državu isto nisu htjeli. Onda ta ista država Hrvatska svoju djedovinu prepusti na nemilost drugima. Nemojmo mi više se Hrvatom slučavati i jasno i glasno govoriti da je Hrvatska, da je Bosna i Hercegovina Hrvatska zemlja. Kad u svom mentalnom sklopu to promijenimo, onda će se i politička operacionalizacija ove i ove stranke, bez obzira kako zvali, biti posve drugačija. Hvala vam lijepo.